48 kvadrata, 700 eura plus režije, 39 kvadrata, 600 eura plus režije, 45 kvadrata, 800 eura plus režije, 29 kvadrata, 550 eura plus režije. Nisu ovo izuzeci, već prosjek. Meni ode mjesečno 40% moje plaće na stanarinu. Cijene najma u Zagrebu u odnosu na prošlu godinu porasle su od 20 do 30%. Stanova na tržištu nedostaje, a mnogi najmodavci našli su način kako do brze zarade. I sve je više onih koji svoje stanove iznajmljuju po krevetu radnicima. Pa isključilo za radnik jer mi je zbog cijene, pošto je po radniku 250 eura. Pa je tako sve teže doći do unajmljenog stana po prihvatljivoj cijeni. Gorući je to problem cijele Hrvatske, što zbog turizma i apartmanizacije, što zbog priljeva stranih radnika. Hrvatska konkretnu stambenu politiku nema, a mladi se pitaju kako do krova nad glavom. Garsonjeru od 27 kvadrata Laura je unajmila prije gotovo 2 godine. Upecala sam ovaj stan i nisam ga mogla pustiti jer znam kako je to teško. Plaćam ga 330 eura od početka plus režije. Ali ima kvaka. Stan je u Zaprešiću, a Laura radi u Zagrebu. Stan si tamo nije mogla priuštiti. Za sličnu kvadraturu u Zagrebu bi trebala izdvojiti oko 500 eura plus režije, baš poput naše druge sugovornice Arijele. Imala je sreće, kaže, jer uloviti pristojan stan za tu cijenu danas je rijetkost. Na svašta sam nailazila, iskreno, ljudi iznajmljuju za masne pare, kad moram tako reći, ono, doslovno šupe, polunamještene stanove ili tipa uređena samo kuhinja, a spavača soba krši lom, spavaš na kauču starom ono 50 godina i takve stvari, a cifre samo rastu. I Arijela i Laura u Zagreb su došle iz Slavonije. Laura se u potrazi za poslom ovdje doselila prije 4 godine. Tada su, govori nam, cijene bile donekle prihvatljive. Ja sam završila srednju u Đakovu i meni je ono već dugo bio plan, kad završim srednju idem odmah u neki veći grad, to je ispao Zagreb. Najviše u potrazi radi zbog posla. Sam živjela na Srednjacima, stan sam plaćala 2500 sa režijama. I eto, bila sam 6 mjeseci u tom stanu, odselila sam i nije mi bilo ni 2 godine i kad sam se pokušala vratiti u Zagreb, isto sam gledala stanove po Zagrebu, kad sam vidjela kako je to se ošlo u nebo u 1,5 godinu, odustala sam od traženja po Zagrebu i eto tako sam zapravo našla ovdje u Zaprešiću. Svaki dan do posla i natrag putuje javnim prijevozom, u prosjeku 1,5 sata. Nije zgodno, ali drugačije ne može. Prosječna plaća nas mladih je, ja mislim, 1000 eura. Evo meni, bar kad gledam na sebe, meni ode mjesečno 40% moje plaće na stanarinu. I ovo je ostalo na život. Jeli, tu su i režije, nema smisla. Nikom nije ni u cilju da nam toliko ode na, kak se kaže, krov nad glavom. A ako se i pronađe stan cjenovno prihvatljiv, najčešće nije u potpunosti funkcionalan. 1,5 godinu sam u tom stanu i moram priznat da na prvu kad sam uselila u stan sve se činilo super i je, stvarno je stančić, ima i mali balkon i to sve, ali za tu cijenu sam dobila stan sa toliko popravaka. Sve sam morala ono sa tatom prepraviti, ispraviti, promijeniti, doslovno od poda do stropa, od žarulja do polica, sve nekak bilo ono starinski i trebalo se malo renovirati, uložiti u taj stan i iskreno tome nikad kraja. I zato se prije nekoliko tjedana bacila u potragu za novim stanom. Iskustvo koje priznaje nije bilo ni malo ugodno. Stvarno, evo, mogu reći hvala Bogu, moji me financiraju pa mi mogu to i priuštiti, njihove 2 plaće. Ali evo, da nisam, na primjer, studentica, da radim i da sam sama, teško da bi si mogla neki kvalitetan mali stančić priuštiti. Uz osnovnu cijenu najma traži se polog i do 2 mjeseca unaprijed, a nerijetko i agencijska provizija. Dosta stanodavaca traži čak i veći polog nego što je najamnina stana i u dosta dobrih stanova je upletena i agencija koja također traži proviziju. Imala sam situaciju da me jedna agencija tražila ono sve ukupno, znači sa pologom, najmom i agencijskom provizijom bi morala platiti 1200 eura iskeširat prvi mjesec. Mislim, to je ono nečija solidna plaća u Hrvatskoj.
Problem je to koji sve više muči one koji svoj život planiraju u Hrvatskoj. Za prosječnog hrvatskog građanina, pogotovo mlađeg čovjeka koji tek stupa na tržište rada ili osniva obitelj, gotovo mora pasti u neku situaciju siromaštva da bi mogao imati mjesto za stanovanje. Mladi ljudi jednostavno nalaze situaciju niti mogu iznajmiti, odnosno unajmiti stan, niti mogu ga kupiti jer su kreditno nesposobni, odnosno nemaju čak ni dovoljno veliku plaću. Da su cijene najma podivljale pokazuju i europska istraživanja. Prema Eurostatovom izvješću, najamnine su u posljednjih 5 godina porasle za čak 60%. Jedan od razloga je i to što stanova za dugoročni najam na tržištu gotovo pa i nema. I apartmanizacija čak i u Zagrebu napravila nered na tržištu nekretnina, jer mnoge jedinice za dugoročan najam su prešle u kratkoročan. Imali smo onda i potres koji je obrisao određeni fond stanova s tržišta. Na moru su drugi razlozi, a najglavniji je naravno turizam, koji je glavna gospodarska grana na moru. I onda još kad se to ukombinira sa gradovima koji su i sveučilišni, onda znamo koji je problem. A problem je što za dugoročan najam tamo više jednostavno nema stanova. Pomutnju na tržištu uzrokovao je i priljev stranih radnika. Bez nekakvog promišljanja strateškog se uvozi radna snaga koja je naravno potrebna i oni moraju doći tu raditi, ali nije se razmišljalo gdje će ti ljudi stanovati. Mnogi su baš u tome vidjeli načini kako do brze zarade. U stanove od 50 kvadrata tako se smješta i po 10 ljudi, a naplaćuje se od 200 do 250 eura po osobi. Zapravo se radi o nekoj sivoj zaradi, preko noći brzoj zaradi i unijelo je nered zaista i u ovom stanovanju nekom za obitelji. To je otvorilo jednu novu situaciju da ljudi pokušavaju dodatno zaraditi, oni koji imaju nekakve stanove, dok se oni koji se bave rentijerstvom. Zbog takve situacije našem sugovorniku doslovce je uvjetovano. Ili plati 1200 eura najam ili možeš van. Za njega, kao i za mnoge, kupnja stana i dalje je nedostižan san. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, prosječna cijena kvadrata u Hrvatskoj za novogradnju iznosi 2342 eura, što je ujedno i najskuplji iznos po kvadratu u povijesti. Visoka inflacija, kamatne stope, ali i porast stanova za kratkoročan najam učinili su svoje. Država čini se nije. Dosadašnje mjere, primjerice subvencije stambenih kredita, nisu dovele do značajnijih pozitivnih promjena. Pojam subvencioniranja kao prvo unutar stambenog zbrinjavanja stanovništva moramo dobro definirati, ali svakako mjere koje ljudima daju višu platežnu moć, bilo subvencijom kredita, bilo nekakvim voucherom, bilo nekakvim određenim iznosima, da pojednostavim, uvijek u stvari pridonose rastu cijena. Posljednje mjere o kojima se govorilo u vidu stambene politike bile su subvencioniranje najamnina za mlade i mlade obitelji. Mjera subvencioniranja pokazuje se kao kratkoročna, kratkog daha, a ne samo što je kratkog daha, podiže cijenu stanovanja. Jer ljudi koji iznajmljuju stanove automatski dižu cijene, oni koji prodaju stanove podižu cijene. Jel? I na taj način gubite taj efekt te subvencije. Ako to stavimo u kontekst i ovoga doseljavanja radnika, koje je zapravo sad možda najjači utjecaj na stanovanje, jer imate doslovce po desetka tisuća ljudi koji doseljavaju na područje Hrvatske, vi i nemate stanova za iznajmljivanje. Tako da se postavlja pitanje što subvencionirate. Većini takve mjere i dalje neće riješiti problem, pa smo se stavili u njihove cipele i krenuli u potragu za stanom. Provjerili smo kakva je trenutačno ponuda u Zagrebu. Za 300 ili 400 eura eventualno se mogu pronaći garsonjere i to u prilično lošem stanju. Ako filtriramo rezultate do 300 eura, onda uglavnom dobijemo samo stanove koji se iznajmljuju radnicima ili apartmane za dnevni najam. Kontaktirali smo neke oglase koji stanove izdaju isključivo za radnike. A je li to isključivo za radnike ili iznajmljujete onako i za jednu osobu? Pa isključivo za radnike jer mi je zbog cijene, pošto je po radniku 250 eura. A koliko bi bila cijena vam prihvatljiva recimo za jednu osobu? Pa ne znam, za jednu osobu jer o tome nisam razmišljala. Iskreno, to je trenutno stan koji sam ja sebi kupila, čisto ono da se sam otplaćuje i da mi pokriva ratu kredita. Moja rata kredita je 700 eura, tako da zato i je u biti. U stan od 89 kvadrata primit će od 6 do 8 radnika i mjesečno zaraditi od 1500 do 2000 eura.
Stan je iznajmljen. Već jučer sam napravio ugovor, trebam skinuti oglas. Uh-huh. Ali ono, nisam iznajmio baš za samce jer onda cijena je puno veća, ovo je više po krevetu. Aha, a ovo je zapravo znači 220 eura po osobi? Pa da, to vam tako, ako gledate sad oglase, ovo ako se vidi za 200 ili 220 ili 250 za radnike, to obično po krevetu. Najmoprimce na obali muče drugčiji problemi. Većina njih zbog sezone i stanova uskoro mora van. Pronaći dugoročni smještaj u turističkim središtima gotovo je nemoguće. Tamo se i postojeće nekretnine koje vlasnici imaju već desetljećima pretvaraju u apartmane, a i grade se nove isključivo za prodaju za najam turistički ili kao apartmani za iznajmljivanje. Studenti, mladi ljudi i mlade obitelji koji se više ne mogu priuštiti kupnju skupih stanova u velikim gradovima i turističkim središćima na moru i u Zagrebu više ne mogu ni unajmiti. Najmodavci koji stanove iznajmljuju dugoročno plaćaju porez na dohodak po stopi od 10% i odgovarajući prirez. Oni koji iznajmljuju stanove na bazi dnevnog najma, a posjeduju maksimalno 20 kreveta, mogu koristiti paušalno oporezivanje. Dakle, porezno opterećenje dugoročnog najma višestruko je veće od dnevnog najma. Vrlo važna je neka destimulativna porezna politika za rentijerstvo, da se ograniči nekako i ustavi nekako i rentijerstvo, da se ograniči čak i ta kapitalizacija viška zarada u nekretninski biznis, pa onda čak bi trebalo govoriti o nekakvoj standardizaciji stanovanja, znači propisivanje nekog minimalne standarda stanovanja, možda kvadrature samog stana i tako dalje, ukoliko govorimo o ljudima sa djecom i slično. Znači postoji cijeli niz mjera i na državnoj, ali i na lokalnoj razini. Nešto što u Hrvatskoj izostaje, a stanovanje kao pravo i potreba itekako utječe na budućnost onih koji svoj život vide upravo ovdje. Ljuti me zato što, naravno, i ako jednog dana budem obitelj imala, moram misliti na to i na režije i da sam sama, znači i stanarina i režije su još tu i jednostavno ako želim bolji život, a ostati ovdje, nekako ne ide to zajedno. Jedino je žalosno što ja toliko odvajam na stanarinu, znači na plaćanje nekom čovjeku, taj stan je moj, jel? Bilo bi puno lakše da dignem kredit i da manje bi me izašla rata, jel, kredita nego stanarine i bar bi znala da ulažem u nešto svoje, jel, da otplaćam kredit za nešto svoje. Laura će ipak uskoro useliti u stan u Zagrebu, ali s cimericom. Ja sam navikla na svoj mir i malo mi je ono čudno zamisliti sebe kako sad živim s nekim, ali evo, primorana sam očito živjeti u cimersu jer ovako nema smisla više dalje. Veseli je što će barem živjeti u istom gradu u kojem radi. Zahvalna što sada neko vrijeme neće morati tražiti stan. A kada će ga moći kupiti, pitanje je. Uz rekordne cijene stanova za kupnju, najam, iako preskup, ostaje jedina opcija.